Ono što je dobro, dobro, evo, ovo je moja, može jedna vidimo da ćemo imati. Ja, Dunja mi je najbolja Dunja koja sam nikad. Ovdje u Kukarici, da. Jako mi je drago da je danas ovoliko ljudi ovdje, ne samo izlagača, ne samo poljoprivrednih proizvođača, već ima jako puno posjetitelja, što pokazuje veliki interes za ovu manifestaciju. Ovo je ipak najveći poljoprivredni sajam u Republici Hrvatskoj, nego pokazuje da hrvatska poljoprivreda, posebno ovim teškim vremenima, itekako dobro se razvija. Poljoprivreda postaje jedna od strateških gospodarskih grana, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi pa i u cijelom svijetu. Samo održivost i samodostatnost u poljoprivrednoj proizvodnji postaje gotovo primarni zadatak svake ozbiljne i odgovorne države. U ovoj situaciji koju smo bili vezano za COVID krizu, za potrese, pa sada i rat u Ukrajini, nužno je i iznimno bitno osigurati i stabilnu političku vlast koja će onda stvarati okvir kako bi se i naši poljoprivrednici i gospodarstvenici mogli uhvatiti u koštac sa nikad izazovnim vremenima. U okviru paketa pomoći kojeg je vlada objavila vrijednog 4 milijarde i 800 milijuna kuna i koji upravo u cjelini stupa na snagu, posebne mjere koje su se odnosile na poljoprivrednike i ribare bile su, što se tiče poljoprivrednika, za nabavku umjetnih gnojiva program vrijedan 200 milijuna kuna, a za ribare 75 milijuna kuna državne potpore koju nam je nedavno odobrila Europska komisija, pri čemu je u tijeku isplata redovnih de minimis potpora za sektor ribarstva i naravno brojnih drugih koji su dio naših redovnih još jednom izraziti svoju solidarnost prema ukrajinskom narodu, prema žrtvama, prema izgubljenim životima, razorenim gradovima, prema izbjeglicama, 3,5 milijuna njih je ušlo na područje Europske unije, preko 10 milijuna ljudi je raseljeno, no svakako kad govorimo o poljoprivredi i našem sektoru, da činjenica da je napadnuta zemlja koja zajedno s onom koja je agresor predstavlja gotovo 30% svjetskog izvoza pšenice, 20% svjetskog izvoza kukuruza i preko 60% svjetskog izvoza suncokretovog ulja, itekako utječe na lance opskrbe s obzirom